Gospodine, zahvaljujem ti u ovaj večernji sat što si me danas čuvao. Čuvaj sve one koje sam danas susreo. Svojom ljubavlju rasvijetli sve koje volim i sve one čiji teret moram nositi. Evo, Gospodine, ovaj dan polako završava. Hvala ti na svemu što si danas za mene učinio. Oprosti mi za grijehe koji su povrijedili tebe i moje bližnje. Pomozi mi, Gospodine, da oprostim svima koji su mi nanijeli nepravdu. Daj mi svoju zaštitu da noćas u miru mogu počivati. Tebi povjeravam svoj život. Odagnaj sve neprijateljske sile iz mog okruženja i čuvaj sve ljude ovoga svijeta. Molim te za svoju obitelj, svoje prijatelje, sve poznanike i cijeli svijet. Daruj im svoj mir i blagoslov. Svim pokojnima daruj vječni mir. Amen. Anđele čuvaru mili, svojom snagom me zakrili, prema Božjem obećanju čuvaj mene noću danju. Osobito pak me brani, da mi dušu grijeh ne rani, a kad s ovog svijeta pođem, da u nebo sretno dođem, da se ondje s tobom mogu vijekom klanjat dragom Bogu. Amen.